Brojni Osječani i njihovi gosti već 3 dana mogu uživati u manifestaciji Dani prvog hrvatskog piva. Svi oni mogli su uživati u pivarskim šetnjama, nastupima tamburaša, zabavi u pivarskom tramvaju, a sve to mogu učiniti još danas i sutra, kada će završiti 3. dan prvog hrvatskog piva. Pa tako, svi koji žele još uvijek se mogu prijaviti na pivarsku šetnju, koja ispred restorana Broda Galija kreće u 17 sati, ali ondje i kušati tradicionalna pivarska jela. Može se još provozati u pivarskom tramvaju koji u 20 sati kreće iz Osječke remize, a po prvi puta ove godine zaljubljenici u pivo mogu posjetiti i Osječku pivovar. Može se doći organizirano uz našu malu pomoć, obići pogon i vidjeti kako se to proizvodi najstarije hrvatsko pivo. Možda je po nečemu ova proizvodnja drugačija od ostalih pivovara? Pa definitivno, mi puno polažemo na tradiciju, na tradicionalni način proizvodnje, iako imamo jako puno nove opreme i moderni je način praćenja proizvodnje, moderna je tehnologija, ali smo vjerni svom tradicionalnom načinu proizvodnje piva. No, može se naravno i kušati. Svaki obilazak završava s degustacijom naših proizvoda, znači proizvoda iz proizvodnje i naših konačnih proizvoda i našeg hita ove godine Crnog Radlera, koji je jako dobro prihvaćen u Slavoniji, a i šire, i ljudi kažu da je izuzetno kvalitetno, što naravno je. Stoga, ako još niste posjetili pivovaru, to možete učiniiti još u nedjelju u vremenu od 10 do 14 sati. A možete uživati i u koncertu slavonskih lola, ali i zvona, koji započinje u nedjelju u 21 sat u pivarskom šatoru, dok su svi oni koji su ga posjetili, primjerice u petak na večer, mogli uživati u dobro poznatim, starim i novim hitovima gazda. Osim u ovim zanimljivim sadržajima, u kojima se možete izvrsno napjevati i splesati, ali doznati ponešto o proizvodnji piva i njegovoj povijesti u gradu Osijeku, možete naravno kušati i osječko pivo, i to čak i ono filtrirano i nepasterizirano, za što za sigurno do sada niste imali prilike. A kako to i priliči danima piva, Osječka pivovara nudi pivo po povoljnim cijenama, ali i sretne sat. I to u vremenu od 18 do 20, kada za jedno osječko pivo od pola litre drugo dobivate gratis. A ako ste sve ovo kojim slučajem propustili, još uvijek to stignete ispraviti. Večeras, ali i u nedjelju. Te kao i već brojni Osječani, uživati u dobroj glazbi, hrani i naravno prvom hrvatskom pivu. Gazirani su.